Dobar dan i dobrodošli u Dobre vijesti. Ja sam Black Glory, a danas vam donosimo pad cijena u autoškolama. Studenti napravili aplikaciju za sveučilište. WhatsApp uveo brisanje poruka. Pokemon Go kreatori rade Harry Potter igru. Novi prvaci, nova sezona League of Legends. 27.10. usvojen je zakon koji je odredila Europska unija i uvode se promjene u autoškole. Autoškole će sami određivati cijenu usluge, što znači da će sami odlučiti koliko će vam naplaćivati da vas nauče nešto što kasnije većina vas neće prakticirati, a to je kako se ponašati u prometu. Dakako, cijene mogu ići gore, kao što i sami vlasnici tvrde, no nadamo se da će uvidjeti kako je ovo prilike da se pokažu bolji nego što opće mišljenje o njima je i da umjesto da razmišljaju o profitu, počnu razmišljati o svom poslu koji je pripremiti druge kako da se pravilno ponašaju u prometu. A ako za to nisu sposobni, onda ih molim da odstupe sa svoje pozicije i posvete se nečem drugom. Hvala. Oni koji promijene organizaciju i strategiju napravit će profitabilni posao koji će ići u korist društva. Ujedno je dovedeno u pitanje i kvaliteta usluge. Neki se tresu tvrdeći da će se usluga pokvariti ako cijene odu dole. Vas molim da mi objasnite na koji način se usluga popravila povećanjem cijena u autoškolama. Uz to ukida se i ograničen broj autoškola po županiji, što dovodi do veće konkurencije i, nadamo se, boljem ishodu za polaznike. Studenti Splitskog sveučilišta napravili su aplikaciju putem koje mogu doći do svih informacija koje su im potrebne, uključujući stanje reda u menzama, jelovnika, stanja iksice, ponude poslova i tako dalje. Eto nešto što bi se trebalo uvesti u školstvo. Statistike su pokazale da je korištenje mobitela prešlo korištenje kompjutera. Stoga mobile friendly sajtovi i mobilne aplikacije su danas od jako bitnog značaja. Ovime se unapređuje školstvo i olakšava školovanje. Aplikacije će se dorađivati, usavršavati. Zamisli da ne moraš trčati po školi i tražiti profesora kako bi pitao za neki esej ili kako bi se požalio, logično. Nego jednostavno odeš na aplikaciju, bukiraš profesora. I to je to. Kad smo već kod aplikacija, nakon dugog iščekivanja napokon možete izbrisati WhatsApp poruke. Dakle, kad i pošaljete nešto što nakon slanja požalite, čak i ako ne požalite odmah, imate 7 minuta da se predomislite, možete to jednostavno obrisati i svi sretni. Jej! Da bi koristili aplikaciju, morate instalirati najnoviju verziju WhatsAppa. Ili jednostavno updateati. Pokemon Go Studio radi na novoj igrici Harry Potter Wizards United. Ne znam za vas, ali ja sam ogroman fan Harry Pottera. Fanovi Harry Pottera napokon će ostvariti svoj san. Moći ići na misije, istraživati, učiti spelove, ne znam, igrica još nije izašla. Uglavnom bit će zanimljivo i bit će zabavno i jedva čekam. Još nije naveden datum izdavanja, no rečeno je da više informacije dolazi u 2018. godini. A koju igricu bi vi htjeli? Samsung Galaxy je pobjedio SK TT1 i to sa 3:0. 3:0. Nevjerovatni fajtovi, nevjerovatni gameovi, preokret. Doveli su SSG na top. Svojim trudom su pokazali kako se može. Kako se treba vjerovati u sebe i kako ćete uspjeti u svom cilju. A dok smo kod sporta, želim čestitati našim nogometašima na pobjedi protiv Grčke. I za kraj, kako si poboljšati dan? Dolazi zima, sve je tmurno, hladno. Svi smo ljeni.
Na večer prije spavanja napravite I want to do listu za sutra. Pretvorite ono što morate u ono što želite. Napravite listu i ujutro kad se probudite, inače pokupite tamo gdje ste stali na večer. Tako da ćete pokupiti misli o stvarima koje želite raditi. Dakle, malo motivacije, malo pozitivne energije i možete si poboljšati dan nevjerovatno. Dani će vam biti ispunjeni i zanimljivi. Uživajte u njima.